centru grada, u trokutu između glavnih shopping atrakcija, 3 kazališta i vreve kafića, smjestila se škola stranih jezika Nova Varšavska i tako stekla reputaciju mjesta gdje je učenje sastanak, čvenk, razgovor, pa čak i večernji provod. Uvijek nastojimo da se osjećaju veselo, da rado dolaze na taj sat, da je atmosfera opuštena i da imaju taj osjećaj da kao da su došli na jedan ugodan sat zabave i čavrljanja. Učenje stranog jezika više od svladavanja gramatičkih pravila i pamćenja mnoštva riječi. Naučiti jezik znači upoznati i razumjeti druge kulture, drugačiji način života i razmišljanja. Dakle, jako nam je stalo da učenici nauče, ali nam je prije svega stalo da se vesele, da rade na svojoj kreativnosti, što mislimo da je jako važna sposobnost za novu Europu 21. stoljeća. Poznavanjem stranog jezika postajete dio svijeta, ma gdje se nalazili. Svjesni su toga i polaznici Nove Varšavske, koji iz godine u godinu upisuju sve naprednije tečajeve. Dogurala sam sa engleskim do razine CAE, što je skoro pa najviši stupanj ispita. Ja ovdje pohađam u Novoj Varšavskoj školi stranih jezika engleski od samog početka i evo sad sam došao do CAE stupnja znanja engleskog. Ja idem ovdje od kad sam bila predškolske dobi. Dosta primjećujem napredak jer kad sam došla, ne znam, ja sam znala reći 2-3 riječi, a sada prilično tečno govorim engleski. Novu Varšavsku prije 10 godina osnovalo je 10 profesorica, kolegica, prijateljica, odnosno 10 poduzetnica, koje su još 2004. godine odlučile radost stjecanja znanja podijeliti s drugima, svima onima koji su znatiželjni, zaigrani i otvoreni novome. Kad smo se mi odlučili otvoriti tu školu, bili smo dosta zbunjeni i zbog prostora i veličine nas kao tima, nas 11. Znači sad slavimo 10-godišnjicu, što je za nas jako značajno, jer smo ipak 10 godina na tržištu, a i opstali smo. Dakle, naš profesorski tim čine ljudi kreativci, entuzijasti, ljudi koji misle da je znanje jezika nevjerojatno važno u današnjem svijetu i koji se prije svega vesele radu sa djecom i vole ono s čim se bave. Znači, osim što se bavimo dugo nastavom i držali smo predavanja i po Hrvatskoj i izvan Hrvatske, pisali smo udžbenike, rječnike, prevodili, dakle imamo gomilu toga iza nas i dugo se već znamo i mislim da funkcioniramo odlično kao tim i nadopunjujemo se zapravo. Iz tog razloga u Novoj Varšavskoj možete pronaći široki raspon tečajeva i programa. Svi nastavni planovi i programi za sve tečajeve, kao i diplome, u okviru su europskih standarda prema CEF-u. Uz to, Nova Varšavska ima službeni status škole partnera British Councila Hrvatske za pripremne tečajeve za međunarodne diplome ESOL Cambridge University. Da su svi polaznici zadovoljni pristupom, sa stečenim znanjem i programima koje pohađaju u Novoj Varšavskoj, vidljivo je i po njihovim izjavama. Nova Varšavska je mjesto mog cijeloživotnog obrazovanja. Učiti jezik u ovoj školi je doista užitak i lakoća. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nova Varšavska se razlikuje od ostalih školi stranih jezika zato jer mislim da je puno jača. Kad uspoređujem znanje, moje znanje engleskog i neko ko ide u drugu školu stranih jezika, imam osjećaj da je moje znanje puno veće i čvršće. Sviđa mi se to što nas nije previše u grupi, pa je veći mir. Puno učimo i učimo riječi i pjesmice. Nekako potom imam želju da me netko tu zaključa i ne pušta van 3 mjeseca. Jako je zabavno. Preporučujem Novu Varšavsku zato što je dosta opušteno, puno se nauči i nije tako strogo kao u školi. Osim engleskog jezika, u Novoj Varšavskoj uče se još i njemački, talijanski, španjolski, francuski te hrvatski za strance. Nova Varšavska, kako bi bila što dostupnija, nastavu vrši na 2 lokacije u centru grada, Ilici i Varšavskoj ulici, a danas već ima dugogodišnju tradiciju rada na područjima izvan centra grada, i to na čak 9 lokacija.
Sve to upućuje kako je nakon 10 godina djelovanja ovoj sjajnoj školi zagarantirana i blistava budućnost. Nadam se da ćemo nastaviti raditi lijepo sa mnogo djece koji do sada i odraslih grupa. Bye, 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 I'm going home.